Vozači Kreator Racing tima i ovog su vikenda bili u akciji. Naš kralj motokrosa Matija Šterpin nastupio je u utrci sjeverne zone prvenstva Italije u Cremoni. Cremona je staza koja Matiji nije nova i na kojoj se odlično snalazi. O jačini konkurencije u klasi 125 govori činjenica da je za utrku bilo prijavljeno čak 112 vozača, od kojih se na startnoj rampi u subotu pojavilo njih 87. 29 vozača u tri grupe A, B i C odmjerilo je snage u subotnjim kvalifikacijskim treninzima. Najbrših 40 osiguralo je direktan odlazak u nedjeljnu utrku, među njima i Matija koji je zaradio 20. mjesto na startnoj rampi s vremenom 1.46.7. Za to vrijeme u austrijskoj Speed Areni Rechnitz Leon Zelenko odrađivao je treninge i kvalifikacije za drugu utrku sezone CES prvenstva u kojoj je aktualni prvak. U kišnim uvjetima odradio je odlične treninge koje je gotovo sve završio kao najbrži. Međutim, u kvalifikacijama se dogodio promašaj u setupu kartinga za kišne uvjete i Leon se morao zadovoljiti tek 7. startnom pozicijom za nedjeljne utrke. U prvoj utrci u Cremoni Matija je dobro startao i držao 9. poziciju do par krugova prije kraja. Tada mu se ugasio motor u jednoj špuri zbog čega je izgubio nekoliko pozicija i utrku završio na 14. mjestu. U drugoj utrci naš pulski torpedo je opet pokazao da je odličan starter te je nekoliko krugova uspio držati 3. mjesto. Na teškoj i raskopanoj stazi Matija je drugu utrku završio na 11. mjestu klase 125 za ukupno 13. mjesto u Cremoni. U Austriji vremenske prilike nisu bile ni slične talijanskom suncu, pa je Leon jutarnji warm-up i prvu utrku odradio u kišnim uvjetima na 4. poziciji. Druga utrka je donijela malo stresa. U trenutku kad je Leon pretjecao vozača na drugoj poziciji, on ga je zatvorio te su se međusobno sudarili. Utrka je bila prekinuta zbog ulaska hitne na stazu, no sve je završilo u redu i Leon je dobio zeleno svjetlo za finalnu utrku. A u njoj je zbog DNF-a Leon startao sa začelja i svojom vožnjom pokazao zašto je baš on aktualni prvak CES-a. Leon je finale odradio na drugoj poziciji i postavio najbrže vrijeme utrke. Best lap 47.229 Leona Zelenka kao šlag za kraj dana. Leonova iduća utrka je 29. svibnja Euro Trophy u Italiji na stazi Adria International Raceway, dok će Matija na start nove utrke prvenstva Italije već ovog vikenda, 22.5. na stazi Albetone u Lovolu,